Grupnim financiranjem bavim se već dugi niz godina, točnije od 2010. U to vrijeme grupno financiranje još uvijek nije ga bilo u Hrvatskoj, dok je u svijetu tek bio u razvoju. I dobro se sjećam tih godina, bili su mnogi glasovi koji su utvrdili da ta ideja neće zaživjeti. Međutim, sve ono što se kasnije dogodilo, oštro je to demantiralo. Možemo sagledati kakva je trenutna situacija u svijetu. Imamo preko 2500 platformi, pokrenuto je preko 2,5 miliona kampanja. Neka istraživanja govore da se radi o puno većem broju kampanja. Međutim, ja sam ovdje uzeo neke konzervativnije brojke. Također, na godišnjoj razini izvrti se oko 35 milijardi dolara. Procjena Svjetske banke da će do 2025. godine na godišnjoj razini biti ulagano oko 95 milijardi dolara, dok neke procjene idu čak i do 300 milijardi dolara. Koliko zapravo cijela ta ideja ima još prostora za rast i koliko zapravo te zlatne godine grupnog financiranja dolazi, govori podatak da je tek na razini svijeta 30% populacije upoznato s idejom grupnog financiranja. Što se tiče Hrvatske, tu moramo istaknuti da prema jednom istraživanju koje je proveo CEDIOR 2014. godine, tek 1% građana je bilo upoznato sa grupnim financiranjem. Što se tiče ove godine, procjena je da se taj postotak popeo na 3% populacije. Sljedeće godine planiramo napraviti novo veliko istraživanje kako bi vidjeli da li je ta procjena točna. Treba spomenuti, dakle, u Hrvatskoj trenutno imamo 5 platformi. To je CroInvest koja je pokrenuta 2014. godine od strane CEDIOR-a. Namijenjena je za poduzetničke, infrastrukturne i društveno korisne projekte. Kombinira 5 modela financiranja. To su donacije, to su nagrade, to su pozajmice, to su vlasnički udjeli i udjeli u dobiti. Sljedeća platforma koja nam je došla bila je CroEnergy, iza koje stoji Regea. Ona je namijenjena za projekte energetske učinkovitosti i zaštite okoliša. Kombinira 3 modela financiranja. To su donacije, to su nagrade i to su pozajmice. Nakon toga nam je došla platforma Čini pravu stvar, iza koje stoji A1. Ona je namijenjena za projekte koji imaju humanitarnu notu. Također i koristi donacije, kao što to koristi registar humanitarne pomoći Republike Hrvatske, iza kojeg stoji CEDIOR. I neizostavno treba spomenuti Funderbeam, koji je dakle pokrenut u Hrvatskoj u suradnji sa Zagrebačkom burzom i partnerima iz Estonije. Upravo mene također na putu nam je još jedna platforma, ZES Invest, iza kojeg stoji Zelena energetska zadruga i koji će kao model financiranja koristiti pozajmice i bit će namijenjeni isključivo za projekte energetske učinkovitosti. Što se tiče do sad, znači u posljednjih 6-7 godina u Hrvatskoj je pokrenuto preko 300 kampanja. Neke istraživanja spominju čak i preko 500, ali opet ponavljam, ja sam uzeo neke konzervativnije brojke. Te kampanje su sakupile, zaključno s ovom godinom, oko 45 miliona kuna. Neka procjena da preko 25 tisuća investitora. To je neki kratak neki presjek.